Pozdravljam na prvoj službenoj prosvjećani sveučilišta u Dubrovniku. Kao što vidite, atmosfera je uzavrela. Očekamo preko 1500 studenata, odaziv je jako dobar. Cijene karata su niske da niže ne mogu biti. Mislimo da će zabava trebati do jutarnjih sati, takav je dogovor sa izvođačem. Tu je i ovaj, znači zabava ide do 4-5 sati. Drago mi je da smo uspjeli napokon. Bustino Remake 2006. We love 90s. Što prođe kraj tebe